Bok ljudi, današnja tema je Glasnije, Karius. debilu, glasnije. Bok ljudi, današnja tema je top 10 životinja. Osjećam se kao da sam nas provodi. Ajde dalje. Ha, 10. mjesto zauzima Mjau Mjau pod imenom Mačka. 9. mjesto. Gledaj gore, debilu. 9. mjesto zauzima... Vau, vau. Roknut ću te, wow. Pod imenom Džukela. Čuko. Pašče. Čuko. Pašče. Pas. Štene. Ščene. Čuko. To sam rekao. I tako dalje. 8. mjesto. Joj, daj su. 8. 8. 8 bi mogao biti... Majmun. Ne ide majmun tako, debilu. O. Dobro, majmun je 8. Valjda tako ide. 7. mjesto. Ja ću. 7. mjesto. 7. mjesto životinja Ivan. Ne. Da, Ne. a ti si životinja. A ti si debel. Pa. Dobro, 7. A ti kao mjesto. nisi. Pa nisam, dobro, 7. mjesto, sad ćeš ti reći da imam 90 kila i kao. 130 Da, kila, dobro, udebljao sam dobro, malo. dobro. Dobro, daj gdje si. Do, djebi. Hoće da te roknem? Neću. Onda šuti. Onda dobro, aj 7. mjesto. 7. mjesto životinja pod imenom kokoš i ptice. Ja se njih bojim malo. Samo kokoš. Kokoš. Kokoš je 7. I Zna, pilić, ona i je pilić. 7. Ona je bolja od čuke zato što ona daje jaja. Mi pečemo ta jaja i jedemo ta jaja. A Čuko nam se samo tamo oteli bok te i... A Čuko samo jede i ništa ne radi. No što on radi? Pazi na kuću. E, Čuko pazi na kuću. A mačka jede Dobro. govna. nemoj mi mačke dirati. Ja mrzim mačke. Dobro. Crna mačka. Dobro. 6. mjesto zauzima Konj. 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 Ovo na mene pogleda, ja će ga roknut. Konj. On ide. Ja. Konj. On je tako lijep. I dugačak. I ima onu frizuricu. Onu. Ja nikad nisam jahao konja. Ozbiljno. Da. Jesi ikad vozio na koči? Da. Vrlo zanimljivo. Mislim da bi svi trebali se voziti jednom na koči. Baš je zanimljivo i uzbudljivo. Prava avantura. Koje smo sad? 6. 5. Koje? Koji su ovo? Ne, ovo je sad 5. 5. Ili mjesto. 6. Sad je 5. 5. mjesto 5. zauzima mjestom zauzima... Zeko. Zeko i Potočić. Zeko. Zašto Zeko. Zeko? Zato što je on onako mali, sladak i debel. Onak bijeli, imate bijelog, imate crnog. Imate svi vrsta zečeva. Kad je Zeko bio debel? Pa zečevi su uvijek debeli. Oni kućni. Da. Zeko je Zeko. 4. mjesto. 4. mjesto zauzima Fazan. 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 Zašto Fazan? Zato što je on isto mali debel. I onako Fazan ne može izleti biti preko žvaljaviji, ceste, bok preko te. ceste, onak izleti. I jedan dan sam ga ja skoro pokupio. Al dobro. Jesi ga pokupio? Nisam. Kako? 3. mjesto. Nije bitno. 3. mjesto zauzima morski pas. A on je baš lijep, on je baš dobra životinja. Da. On nikad neće ugrist. On će sam pojesti. Da. Ne, ja inače volim morske pse. Oni su baš cool. Podsjećaju me A kad bi te napao u moru? Ne. Kad bi te napao u moru? Pa ja bi se sprijateljio s njim da bi me napao. Ti si Kad bi debil. me napao. Tebe treba sad. Dobro. 2. mjesto. Ajmo sad drugo nešto lijepo. Poput tigra. Tigrić! Je, drugi! Mi Zašto volimo tigrić? tigriće? Tigrić je onako... Ono. On je isto malo bucmast. I može ga... Dobro, ste sve životinje debele. Pa da. Tigar mišić bog sve. Dobro. Ajmo, začemo ga mišić. Tigar je onako baš lijep i šaren. Nije šaren 2 boje jebote. Ali baš je onak sladak. Ovako I i ti. to je to.
Prvo mjesto. Prvo mjesto, žirafa. Nije je, gusjenica je prva je. Ma, gusjenica je baš bitna je, da. Pa ona onako, živcira me kad mi po asfaltu onako, same gusjenice, nemam di hodat jebote. Hodam ispred mene gusjenica, ono. Zgazim gusjenicu, druga gusjenica ispred. Jebale vas gusjenice, idiju. Ne može on voziti biciklo koliko je gusjenica, čeč. Gusjenica na svakom koraku. Gusjenica. Ja nikad nisam vidio gusjenicu. Jebeš gusjenicu.